Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija, danas ćemo saznati kako koristiti pretraživanje u Bibliji online. Krećemo od tražilice u koju upisujemo pojmove Biblija online i prva poveznica koja nas zanima je ona na kojoj se nalazi Biblija online, to je Biblija kršćanske sadašnjosti. Kad nam se otvori online Biblija, vidimo da možemo pretraživati Bibliju po pojmu ili da možemo raditi pretragu po biblijskoj knjizi, a ta pretraga po knjigama može se izabrati vrlo jednostavno. Ono što ćemo mi sad isprobat ćemo pretragu po pojmu, pa evo upisat ćemo na primjer Isus, već je to bilo evo upisano, i rezultat pretrage je navedeno spominjanje imena Isus. Pogledajte u svim ovim biblijskim knjigama, znači jako puno. Naravno najviše je u Novom Zavjetu, u Evanđeljima. Evo, jednostavno nema potrebe da idem do kraja, vraćam se. Prvi pojam koji je ovdje nama kao rezultat stavljen je pojam iz knjige Sirahove i to je ovaj citat, to je rečenica, odnosno dio rečenice označen žutom bojom. Vidimo ovdje ime Isus. Idemo sad isprobati pretragu po knjizi, po poglavlju i retku. Evo, ovaj put ćemo izabrati na primjer nešto novozavjetno. Da vidimo neku poslanicu, evo Hebrejima. To nam je evo početna pretraga, onda dodajemo koje poglavlje želimo. Evo možemo recimo 3. poglavlje, 7. redak. I idemo s pretragom. Ono što je rezultat pretrage je evo ova označena rečenica. Možemo tako isprobati i starozavjetne knjige, možemo ostaviti neki drugi pojam koji nas zanima, tako da ovo je zaista korisno, jednostavno i ne čekajte dugo. Uzmite Bibliju u ruke, a ukoliko nešto želite istražiti, posebno saznati, onda se možete koristiti i ovom Biblijom online. Pa evo, krenite već danas s čitanjem i istraživanjem Biblije.